Evo, moja je tema filološko-kulturološka, malo izlazi iz dosad elaboriranih, više rekli bismo povijesnih tema. Međutim, vjerujem da će vam neke činjenice, zaključci itekako biti zanimljivi i da će se uklopiti u temu ovoga skupa. Htjela bih najprije, kako je danas ujutro kolega Marko krenuo s nekakvom kontekstualizacijom, znači vremenskim odrednicama, on mi je to već sve elaborirao, ja ću sad samo ponoviti, da vodimo računa u nekim godinama, godine same po sebi nisu važne, ali su važne činjenice koje su uz njih vezane, koje će nam pomalo dati sliku onoga što želim u ovom izlaganju elaborirati. Ono što smatram najvažnijim elementom 15. stoljeća u kulturološkom smislu, u razvojnom, civilizacijskom, sigurno je tisak. Tisak će promijeniti mnoge sfere našega, to je sadašnjeg života, znači odredit će budućnost razvoja pismenosti, obrazovanja, znanja, diseminacije itd. Negdje ga trebamo držati u kontekstu ovih sagledavanja, znači to je taj veliki iskorak prema velikim promjenama. Pad Bosne, naravno, 63. godine, prodor Anglija prema zapadu, Krpovska bitka 93. godine. Fremanula je jutros rekao da su prije, na današnji dan pali Blizanci, a dva dana ranije, dakle 9.9. inače je bila Krpovska bitka, znači 1493. sve u ovim nekim rujanskim danima. Pop Martinac je tada na grobniku ovdje nedaleko rijeke zapisao u glagoljicom u drugom novinskom brevijaru Turci nalegoše na jezik hrvatski. To je jedna znakovita zapravo izjava koja će dugo godina, zapravo stoljeća, obilježiti hrvatsku kulturu. Istovremeno, znači, Krpovska bitka znači propast mnogo čega, svođenje Hrvatske u uže granice, ali istovremeno od 1994. do 1508. djeluje Glamurska tiskara, znači u Senju, to nije tako daleko. Kultura je ono čime se nadilaze nevolje, znači u tim godinama ratova, okupacije, teških vremena, zapravo je kultura, književnost, nešto što čini napredak i čini da opstoji i narod i hrvatski jezik itd. Paralelno, znači u Splitu imamo Marka Marulića i njegov književni krug, Marulića kao oca hrvatske književnosti, Marulića kao autora brojnih latinskih tekstova, ali i hrvatskih Judita, nastaje 1501. Dakle, sve su to te godine, pismene 20 godina kasnije. Marulić kao evropski poznat pisac na latinskom jeziku sa svojim brojnim izdanjima diljem Europe. Onda idemo južnije dolje, Dubrovnik. Gledali ste karte danas i gledali ste stalno da su to različite države, dakle različito društveno-političko okruženje. Dubrovnik, u Dubrovniku već imamo renesansu tih godina. Đure Držić je umro 1501. Znači, to su opet ta prijela stoljeća, Šiško Menčetić. Dakle, to je ta prva generacija petrarkističkih pjesnika gdje je zapravo Dubrovnik u potpunosti je u ovom umjetničkom, pjesničkom iskazu al pari, rekli bismo, talijanskih autora i gradova i talijanske renesanse. Ranjenin zbornik 1507. znači okuplja to pjesništvo, tamo je okupljeno preko 600 pjesma, uglavnom te renesansne diskurza, ali taj isti Ranjena, samo godinu dana kasnije, prepisuje lekcionar, znači rukopisna knjiga koja je zapravo jednom trećinom, znači gotovo doslovni prijepis Bernardinova lekcionara koji je i tema moga današnjeg izlaganja. Znači, imamo od Trsata, dakle od ovoga samostana gdje se čuva jedan od primjeraka te naše latiničke inkunabule, dakle Bernardinova lekcionara iz 1495. godine, do Dubrovnika gdje Ranina, dakle mladić sa svojih možda 20,
on je tada imao, čini mi se, 15 godina kad je to prepisivao. Znači, imamo cijelo područje našega Primorja, dakle od Dubrovnika do Rijeka. Ajmo reći da je ovdje stvarno već tada bio možda primjerak lekcionara, ne znamo točno kada su Franjevci ovdje fizički imali primjerak, ali ajmo presuponirati da je to tako. Znači, potpuno kulturno razjedinjeno područje koje ni ne sanja o svom nekakvom političkom jedinstvu ili organizacijskom ustrojbenom jedinstvu, povezuje zapravo književnost, odnosno povezuju zapravo liturgijski i nabožni tekstovi koji su jednaki, dakle isti, doslovno isti primjerci se rabe od Trsata do Dubrovnika. Zašto nam je to važno? Dubrovačka književnost prati jednu uzlaznu putanju, ali to su uglavnom, to je stih, to je poezija. Važnost razvoja proze čini mi se da upravo leži u liturgijskim i nabožnim tekstovima, jer je cijelo hrvatsko 16. i 17. stoljeće u književnosti je oskudno proznim tekstovima. Stihova imate, uglavnom su epovi su stihovima, lirika itd. Proze nema. Znači, ali proza je ono što će kasnim stoljećima jako trebati, a proza je ono, mi govorimo o prozi, jel da? Ne govorimo o stihovima. Znači, upravo će liturgijski tekstovi na hrvatskom jeziku, kao i nabožni tekstovi, posebno propovjedni tekstovi, itekako utjecati na očuvanje hrvatskog jezika i na područjima gdje je on ugrožen, jer će se i propovjedati, i soltara, govoriti na tome jeziku, znači, ti tekstovi čine jedno jedinstvo koje u biti ne postoji u stvarnome životu. Dakle, ovo je samo malo bilo uvoda da razradim tezu koju želim do kraja elaborirati. Znači, tko je Bernardin Spričanin? Išla sam, dakle, ovo su doslovne natuknice iz tri izdanja Leksikografskog zavoda, dakle, nešto što je posve relevantno. Iz 10. godine vidimo da je Bernardin Spričanin rođen u drugoj polovici 15. stoljeća, da je umro kraj Pule 1499. Samo 10 godina ranije također imamo da je on priređivač lekcionara, a vidimo 83. znači u Hrvatskom biografskom leksikonu vidimo da je godina posve druga, naime paralelno su u Franjevačkim samostanima u Splitu, onome Svetoga Frane i onome Svete Marije, postojala dva Bernardina koja su dobivale taj pridjevak Spričanina i jako je puno literature, jako je puno rasprava tko je zapravo Bernardin Spričanin koji je izdao lekcionar. Evo, ja sam ovdje donijela pretisak, ovo je drugi pretisak, prvi je Akademija tiskala 1885. a ovo je izdao književni krug 1995. Dakle, ovo je već drugi pretisak, znači u stotinje godina, ajmo reći. Znači, osoba koja je priredila prvu hrvatsku inkunabulu na latinici, tek je negdje, rekli bismo, prije par godina arhivskim istraživanjima potvrđeno tko je zapravo bio Bernardin Spričanin. Za sad se nekako najviše i proučavatelji, i biografi, i istraživači franjevačke povijesti oslanjaju na nalaze Petra Runje. To ne znači da će tako biti i za 10 godina, ne tvrdim, ali on je stvarno proveo arhivska istraživanja i on jednostavno na vrelima istražuje i pokušava dokazati, tako da bi se nekako priklonila da je Bernardin Spričanin rodom iz Brača, gdje se rodio vjerojatno sredinom 15. stoljeća, da je umro na području Pule. Ovdje nam se sad otvara dilema, ovo in territorio Pole. Ja sam ovdje stavila, dakle, Škunca tvrdi da bi to moglo biti i Splitsko polje, jer nema nikakvih drugih dokaza da je Bernardin stvarno bio u Puli. Škunca smatra da bi vjerojatno bilo ovo in
pola da bi vjerojatno bilo in histrija, da bi pisalo, dakle kao nekakav dodatak, međutim nigdje se Istra ne spominje ni ništa, možda je čisto zbog grafije, dakle ovo prijašnje L s ovim zarezničnim dole da je negdje ispalo, pa je pročitano to kao Pula, možda je bilo bolje. Nisam gledala te dokumente, ne mogu se opredijeliti, ali znači moglo bi biti Splitsko polje, znači on je živio u Splitu i moglo je stvarno biti da je umro 1499. u okolici Splita. Zanimljiv nam je ovaj sljedeći podatak, to je iz oporuka, odnosno Runje istražio, nalazimo da je inventaru, dakle po njegovoj smrti, nađeno 135 tiskanih neuvezanih knjiga i 38 tiskanih, odnosno uvezanih primjeraka lekcionara. Iz toga proizlazi da je 1499. postalo 173 primjerka. Sačuvana su samo malo, nisam dobro posložila, očito. Sačuvana su samo 4 primjerka toga prvoga izdanja. To je zadarski primjerak koji je izgubljen u Drugom svjetskom ratu i prema tom je primjerku Tomo Maretić priredio ovo prvo akademijini pretisak. Zatim imamo trsatski primjerak, u literaturi sam pročitala da je dosta okrnjen, a prema kazivanju Fraj Manuela Hoška i literaturi, on je uvezan u potpuno druge korice, dakle ne vidi se uopće da se radi o tom primjerku i nedostaje podosta listova. Treći, dobro očuvani primjerak je u Odesi, a četvrti primjerak je kod Isusovaca u Zagrebu. Znači, do nas od svih ovih, dakle, znamo sigurno da ih je postojalo sto i nešto, a ne znamo koliko ih je prije distribuirano, jesu li uopće distribuirani. Očito je to bila knjiga koja je bila tražena, važna, korištena, pa možemo i po ovom trsatskom primjerku suditi koji je jako oštećen. Možda je oštećen u požaru, možda je kada je gorjelo, kada je samo sam gorio. Je li oštećen od uporabe? Uopće jednostavno je teško procjenjivati o tome. No, dakle, ostala su nam ova 4 primjerka koja su dragocjena i važna za našu kulturnu povijest. Nakon ovih izdanja imamo drugo izdanje koje je priredio Benedikt Zborovčić 1543. u Venici. Taj primjerak tek neznatno odstupa od prvoga izdanja i to nešto malo u grafiji. Kako se grafija mijenjala, tako je normalno da su se i tiskarska mijenjala se kompletno grafija. Treće izdanje je podosta različito, dakle to je skoro 100 godina kasnije, 90 godina kasnije. Već se i po jezičnim i po grafijskim komponentama prilično razlikuje, po sadržaju nebitno. Napisala sam ovdje da je sačuvano 5+1 primjerak, dakle 5 znamo već dugo da postoje, 6 je nedavno profesor Bratulić našao u Pazinu, opet uvezano u nešto drugo pa nije bio tako lako uočljiv. Znači, ta izdanja govore o važnosti uopće lekcionara za hrvatsku povijest. Međutim, ukupno, evo ako želimo govoriti o hrvatskim lekcionarima, imamo dragocjenu knjigu Jerka Fučka, dakle 6 stoljeća hrvatskog lekcionara. On je nakon Bernardina, dakle nakon prvog tiskanog izdanja, pobrojao još preko 100 izdanja lekcionara u najrazličitijim oblicima. Znači, to je knjiga koja je, rekli bismo, dala temelje kulturnoj povijesti i razvoju, opet naglašavam, ovog dijela, pogotovo u 16. i 17. stoljeću, proznog iskaza. Dakle, daje temelje proznome iskazu. Tko je Bernardin? Dakle, nastavljam se na ono. Dakle, u to vrijeme uopće o liturgijskim tekstovima teško govoriti o autorstvu, jer to je nešto propisano i tako dalje. Međutim, o Bernardinu netko govori kao priređivaču, netko kao prevoditelju, netko će reći da je redaktor. Uglavnom, čini se da je barem dvoje ljudi intenzivno sudjelovalo u priređivanju.
tog primjerka za tisak, ali možda i više. Ne zna se, ne može se točno reći je li ovaj, je li pretpostavljeni predložak bio isključivo latinski tekst kojeg je onda Bernardin u njegov književni krug prevodio, ili se on oslanjao i na dotadašnje rukopisne predloške, to su fragmenti korčulanskog lekcionara i zadarski lekcionar koji je nastao negdje polovicom stoljeća, dakle u rukopisnom tekstu. Pretpostavlja se da je rukopisnih primjeraka različitih lekcionara u različitim obimima bilo jako puno jer su oni trebali, naravno. Međutim, od onih sačuvanih i dostupnih predložaka pretpostavlja se da su to bila ta tri izvora, naravno prijevod, jer s obzirom da je lekcionar dosta opširan, da sadrži više teksta nego ova dva predloška, pretpostavlja se da je se temelji na prijevodu. Dakle, tiskan je 12. ožujka 1495. u Venici, ima 104 stranice, skromno je opremljen, uglavnom je samo su naslovi u crvenoj boji, a sve ostalo je crno i kaže se da ga je pregledao i pažljivo popravio fra Bernardin Spličanin i dakle, tu je sigurno potvrđena njegova redaktura, dakle nećemo govoriti o autorstvu. Malo šetam, ali evo vam je. Zaključno, ne znam koliko već govorim, ima vremena, dobro. Dakle, kad govorimo o prostornom kontinuitetu proznih tekstova, dakle, vraćam se ponovo malo na Trsade, dakle, u čemu je važnost i vrijednost trsatskoga činjenica da je na Trsatu postojao primjerak? Naime, znamo da je u vrijeme prijelaza stoljeća, uglavnom rijeka bila izrazito glagoljaška, govori o tome, govore brojni podaci, i nakon toga u rijeci imamo Kožičićevu tiskaru, znači 1531. tiskara. Znamo da je, rekla sam već, na grobniku prepisivan novljanski breviar, dakle pop Martinac. Znamo da je u blizini Senj, senjska tiskara, to je sve blizu. Ne znamo točno gdje je tiskan prvo tisak Misala, znači mogu bi biti Kosinj, ali opet to je neko okruženje. Znači, tradicionalno ovo sjeverno-jadransko primorje je glagoljaško i tu će se zapravo glagoljaška tradicija zadržati sve do 19. stoljeća. Znamo da Franjevci, osim trećeredaca, naravno koji su glagoljaši, ali observanti i konventualci nisu se služili glagoljicom, mislili su na latinskom jeziku, ne baš često na narodnome. Međutim, činjenica da postoji lekcionar na Trsatu sigurno nam govori da je se ovdje liturgija držala na hrvatskom jeziku. Naravno, postojali su veliki razlozi, sigurno su brojni hodočasnici iz raznih krajeva očekivali i bili navikli i na dijelom na hrvatski jezik, a dijelom i na staroslavensku misu. Prema tome, bilo je za očekivati da će Franjevci, naravno, zbog želje da budu, da ih se razumije, da ih puk i hodočasnici razumiju, da će imati i primjerke lekcionara na hrvatskom jeziku i da će onda iz toga, naravno, to koristiti za liturgiju. Istovremeno, znači, takav isti lekcionar od Zadra, Splita, Dubrovnika, znači sva u tim stoljećima kada se oni prepisuju, što čine? Rijeka apsolutno nema renesansne književnosti, nema u biti osim nešto Isusovaca ni barokne književnosti. Znači što povezuje tu jednu sjevernojadransku situaciju sa bogatom glagoljaškom tradicijom koja u stvari opstaje jako dugo i jedan južnjački Dubrovnik sa renesansnom i baroknom izrazito umjetničkom književnošću su zapravo ovi tekstovi koji su prepisivani, koji su dotiskivani, koji su pretiskivani i oni stoje negdje u temeljima standardizacije hrvatskog jezika. Znači, Bernardinov lekcionar je na
zapravo na čakavskom književnom jeziku početka 16. stoljeća. Postupno kako se spušta prema jugu i naravno s vremenom on će biti štokaviziran, ikaviziran kasnije ili ijekaviziran. Međutim, u osnovi su to konstrukcije koje se dugo vremena prenose i koje postaju kao elementi jezika vrlo slični na sjeveru i na jugu. Znači, to je upravo u tom, rekla bih, kontekstu valja i ovaj primjerak, dakle trsatski primjerak lekcionara i sve one koji su negdje po Jadranskoj obali postojali smatrati temeljima u razvoju hrvatskog jezika, ali naravno da će stoljeća i promjene donijeti nove naslage, dakle jezik se mijenja, jezik je živ, ali u temeljima je nešto što je vrlo slično ili isto. I tu je ta velika vrijednost ovoga lekcionara, ali i sličnih franjevačkih, pogotovo franjevačkih tekstova, tu bih rekla posebno propovjednih tekstova, koji komuniciraju sa vrlo širokim brojem ljudi i iz kojeg se zapravo uči jezik. Jer škola baš i nema puno, jel da? Škole ako jesu, one su na latinskom jeziku. Znači, u osnovi učenja stvarnoga materinskog jezika koji se počinje standardizirati je u biti ova vrsta tekstova. I tu vidim veliku važnost i lekcionara Bernardina Spličanina, ali i svih dalje onda tih prerada, prijepisa raznih lekcionarskih i drugih tekstova, jer tu ima puno tekstova, koji onda u vremenima kada nema jedinstva, nema jedinstvenog jezika, nema ničega zajedničkoga, oni nadrastaju vrijeme i prostor i postaju zajednički hrvatskome narodu.